Zašto ovoga primaš ovdje? Ne znam, ja nikoga ne primam. Oprostite, samo da vas pitam, šta je ovo ovdje? Jel znate? Baldo, sva prava pridržana i zabranjujem ti korištenje tog videa u javne svrhe. Naravno, ali čekaj, šta je ovo Piproviću ovdje? Zašto ovo nisu radili prije 2 mjeseca? Zašto ovo prije 2 mjeseca nisu radili kad se zapravo radi? 1000 za to. A u drugi mjesec se ide gdje? Na ski? Na skijanje. Nose se sarme. Tako je, sarme se nose. Tako je. Čekaj, ne bi vam ti ja smetat. A vi ne možete ne smetati. Znam, naravno. Gospodin Ujević. Izvinjavam se, evo gospođa će sigurno imati... Evo gospođo, evo šta, a šta će da vi sad snima? Ne možemo troje snimati u isto vrijeme. Ne može, možemo. Ako bude tribalo i 30, vidiš kako ću ja sad ordulju ovo, nanos nam. Koji je to ordulj? Da nema nikoga. Ali čekaj, zašto ovo nisu radili prije 2 mjeseca? Ne može, su se prije 2 mjeseca bunili ugostitelji i iznajmljivači apartmana da im smeta gostima. A čekaj, a šta će raditi u drugi mjesec? Ići na skijanje? Drugi mjesec je onoga snig. U snig, u Splitu je snig. Drugi mjesec je snig, u drugi mjesec se ne može ovi. Pogledaj ti da nikoga živoga nema, ovdje se tu. Normalno. Sad ću ja te odoviti. Sad ću, i ja ću ordulju poslati. Viš ti ovo, odite se, dićo moj, ovo je momak koji radi u Njemačkoj. Drži slave. U Njemačkoj? Jel tebi ovo čudno kao se ne radi? Ovo kod nas... Lipo su parkirali. Išli su na Marin. Čekaj, a zamisli u Kanadi. Kad oni reče da ovdje pada snig, led je, kiša je u Kanadi. U Kanadi bi pomrli, jer 9 mjeseci se ne može raditi ništa. Ali u prvi i drugi mjesec ko je vidio radi? Čovjek se treba odmoriti, jeba ga. Aha, da. Normalno. A u ovo 10.11. se pripremamo za advent. Tako je, za advent. Biće sad velike. Šta vi govorite, je li vam... Sve ste rekli. Sve ste rekli i vidjeli. Ovo je fantastično. Idem vidi šta, čekaj, drži slave, čekaj. Zakon da se 2 sata radi, to je da se ne radi. 2 sata? 2 sata se radi. Pa ko je vidio radi 2 ure, bogati po ovome zvizdanu, jebate. Idem vidi šta vi, Bilinić govori vamo u ovi... Dobar dan. Ima li koga ovdje u ovoj infozoni? Ma čekaj, samo sam došao pita nešto. Gospodine, ne budi u kurcu, stani, moraš mi reći. Ovi su rekli, danas su radili 2 ure. Da su se satrali, da su se umorili. Ne znam, se radi prema dole, nizbrdo idu. Aha, prema nizbrdo, Ima li šta novoga u infozoni? Uvijek ima novoga. Uvijek novoga. Ajde, živili. Aj Bog. Ma još da vas pita Inenča, koliko su danas radili uri ovdje? Jesu bili bar po ure? Neću, vi ste zadovoljni sa dinamikom. Dobro. Piple! Živija Midenča. Normalno da neće objavljivati, ajde kragu. Ovo ti je reklamno. Jesi dobio vi Michelin, jesi? Jesam, malo sam otkrija sam. Aj igra smiju, aj. Aj Bog. Aj u šod igra. Aj vidimo se.